Veliki pozdrav svima, moje ime je Anita Frajman i ja sam vaša doktorica sreće. U ovom videu želim kratko pojasniti pojam zona komfora. To je nešto s čime me se zapravo najviše povezuje. Kad god netko pravi intervju sa mnom, prvo obično pitaju a što je ta famozna zona komfora o kojoj vi pričate i govorite. Kao prvo, to nisam ja izmislila, naravno, taj pojam niti cijeli koncept, ali sam ga koristila u knjizi svojoj o kojoj sam već pričala, to je Hrabrost na putu sreće, 12 izazova napuštanja te famozne zone komfora i kreiranja sretnog života. Jer smatram da je taj pojam odličan da prikaže kako mi zapravo danas živimo. Neka istraživanja govore da danas preko 80% ljudi svoj život živi u zoni komfora, što mislim da je zapravo strašno, jer to znači da ne ispunjavaju svoje potencijale, da ne žive stvarno svoje živote na način kako bi htjeli, da ne žive ono svoje pravo istinsko, autentično ja. To je možda uopće ne žive, nego da možemo reći više životare. Što je zona komfora je ona situacija u kojoj se mi osjećamo sigurnim, kada živimo život u kojem sve ima svoj tijek, kada je sve unaprijed isprogramirano, kada je sve već viđeno, kada je sve već znano. Na neki način zona komfora ima kriv naziv i nekako ukazuje da se radi o zoni komfora, zoni ugode, zoni nečega gdje je dobro, gdje je opuštajuće, gdje je sigurnost. I to je ok, zato što jedan dio našeg života naravno da treba biti smiren, da treba biti jednostavan, da treba biti lišen nekih vanjskih okolnosti i tako dalje. No međutim, nije to naša svrha života i nismo se zbog toga rodili ovdje na zemlji da bismo samo životarili, kako mi to volimo reći, krali Bogu dane. Dok živimo u zoni komfora, ovdje vlada jedna inertnost. To znači, dakle, jedna inertnost na promjene, dakle, jedna apsolutna odbojnost prema promjenama, prema svemu što je novo. Jer svaka promjena znači da se vi morate promijeniti, da vi morate živjeti drugačije živote. Često na seminarima volim reći kako je žalosna istina, ali je točno da će poneki ljudi prije umrijeti nego se promijeniti. Ja nekako mislim da je ipak moguće živjeti zdravije i sretnije i bolje i da je puno zanimljivije izvan zone komfora i da itekako ima puno smisla raditi na sebi svakodnevno i stalno se poticati biti bolja verzija sebe i napustiti tu neku učmalu situaciju koja nas guši i realno priječi naš rast. U zoni komfora zapravo je sve viđeno i znano, nema nekih novih situacija i ako se i one i pojave, mi ćemo se ponašati na stare načine. Dakle, mi ćemo pomoću istih starih obrazaca reagirati na neke nove situacije koje se eventualno događaju. Volim zonu komfora usporediti sa gledanjem televizora, zato ovaj video i snimamo ovdje u mom najdražem naslonjaču, jer zapravo često je zona komfora ovo. Kad legnete u svoj naslonjač, klik, upalite televizor i vaš život samo na televizoru ide i vi se pretvarate kao da vi niste glavni glumac, kao da vi niste režiser, kao da vi niste scenarist, kao da ste pasivni promatrač izvan kao ja sada, evo te naše šarene kutije. Drugim riječima, ne preuzmemo odgovornost za svoj život. I naravno da to onda nije dobro. Naravno da je ključno da osvijestimo da smo mi ti glavni glumci, da smo mi ti glavni režiseri, da je naš život u našim rukama i da nikako nije dobro ni mudro niti korisno naš život dati zapravo u ruke nekome drugome i pretvarati se da smo mi samo neki pasivni promatrači koji nemaju veze s onim što se u našem životu doista događa. Naravno da to nije tako i naravno da se stvari mogu promijeniti, ali da je to jednostavno, kako se kaže, da je lako, mogao bi svatko. U zoni komfora drži nas, pretpostavljate, najveći, ajmo reći, neprijatelj, odnosno najveći saveznik zone komfora, najveći neprijatelj nama, a to je naravno strah. Iako strah kao takav nije negativna emocija jer je zapravo omogućio preživljavanje ljudske vrste na neki način, on je zapravo situacija u kojoj trebamo učiniti promjenu. Kad osjetimo strah, on nam treba biti poticaj da napravimo određene iskorake i da promijenimo svoj život malo pomalo, pa onda malim koracima u suštini da ga možemo iz temelja promijeniti. Toliko u ovom videu, u sljedećem videu nastavljamo više o strahu.